ono što mogu reći da ta narodna sintagma da je pravda spora dostižna, danas se pokazalo da je i relativno brzo. I sud je donio u jednom razumnom, primjerenom roku odluku. Možemo biti zadovoljni i sa brzinom, a naravno, kao što smo tvrdili od prvoga dana, odluka koju je gospodin Tomašević predložio, a većina u gradskoj skupštini grada Zagreba usvojila, je i protuzakonita, što je danas potvrđeno, ali je isto tako što je sud potvrdio iznimno štetna. I sad zamislite za koga je štetna. Štetna je za najosjetljiviju skupinu Zagrepčana, za preko 30.000 roditelja i male djece. Znači, donositi takvu odluku jednostavno je nešto što je neprimjereno i neshvatljivo bilo gdje, a naročito u jednom gradu koji je jedna od metropola Europske unije, koji je glavni grad Republike Hrvatske, i gdje na čelu grada imamo čovjeka koji sustavno, možemo ga razumjeti što je lagao i sijao laži dok je bio u oporbi, kao što on tvrdi 18 godina da se pripremao za vlast. Međutim, od kad je na vlasti, mi smo svjedoci svakodnevno neistina, laži, obmana i štetnih poteza na račun građana grada Zagreba, kao što sam rekao u ovom slučaju, na najranjiviju skupinu, i ne preostaje ništa drugo nego da ja s ove pozicije ovdje danas gospodina Tomaševića i njegove zamjenike pozovem na ostavku, jer to je jedino rješenje u situaciji kad ste predložili i donijeli štetnu i protuzakonitu odluku za svoje sugrađane. Jednostavno nemate, ne samo zakonsko, o tome se da raspravljati, jer ako skupština donosi protuzakonite odluke, onda se može razgovarati i o zakonskom raspuštanju skupštine. Međutim, nikakvo etičko pravo nakon ove odluke danas Tomašević nema da ostane na čelu grada Zagreba. Još jednom pozivam ga da napravi ono što je najbolje za građane grada Zagreba, a vjerujem čak i za njega, da danas podnese ostavku. Tako je! Bravo.